Široki Brijeg, donedavno općina, sada već grad, obiluje posljednjih godina raznoraznim kulturnim događajima, a slobodno možemo kazati da među njima posebno mjesto zauzima Blaćansko silo. Jedna posebna manifestacija koju organizira tamošnje kulturno-umjetničko društvo, a ove godine, sljedećeg petka, oni imaju novi susret, novo druženje sa svojim prijateljima iz Hercegovine, ali i drugih krajeva, i Bosne i Slavonije. Čini mi se, no svemu tome više će nam reći naš današnji sugovornik, gospodin Zdenko Damjanović, čelni čovjek ovoga društva. Evo, lijep pozdrav uvijek dobrom dvojicu, drago nas uvijek vidjeti, i svim našim gledateljima ovog prelijepog portala dnevno.ba. koji se prati evo i šire. I uvijek su bili uz nas svi ovih godina. Moram reći, dosadašnjih naših, evo, 11 godina rada. Prošle godine smo to obilježili jubilarnom godinom. Ove godine, specijalno mogu reći, obilježavamo još jednu jubilarnu godinu, to jest 10. Blaćansko silo. Svi ovih godina nakupljaju se, dakle, jedan dobar materijal i to želimo svesti sad u jedno 10. Blaćansko silo, gdje i društva koja smo pozvali dobili su na vrijeme svoje zadaće, obaveze, ono što će izvesti se na tom silu. Potom se mi poznamo i potom se pozna kvaliteta ovoga društva. U kolikom broju društava ove godine se radi i evo možete navesti neka od tih poznati, iako su ona zasigurno svako na svoj način poznata već široj publici? Pa tako je, Danijele. Publici je uvijek u interesu da je program što kraći, jel? Svima nama. Ali ja uvijek kažem, program ne može biti dug ako je kvalitetno napravljen i raspoređen. Znači, evo, mi ćemo se držati nekakve sredine, dakle, ugostit ćemo 10 hrvatsko-kulturno-umjetničkih društava, što iz Bosne i Hercegovine, što dragi gosti iz Republike Hrvatske, uz neke male pjevačke skupine, s tim da smo ove godine odlučili u organizaciji da malo više prostora ostavimo za našu publiku, ono koji baš nisu u etno stvarima, u folklornim, nego oni dolaze malo zbog pjevača i tako. Pa evo kažem, ove godine smo odlučili da malo skratimo taj folklorni dio, a ostavimo malo više prostora za zabavni dio. I svakako ja pozivam evo naše prijatelje i vas i sve ljude koji prate ovaj portal, da dođu u petak 10.7. na Blaćansko silo, gdje smo zbilja potrudili se i gdje ćemo napraviti jedan veliki spektakl ove godine. Evo, meni je osobno poznato da vi svake godine i Biograđane, odnosno Blaćane, ja, Širokobriježane i sve ostale drage vaše goste, kao što ste rekli, nekim iznenađenjem obradujete, hoće li ga ove godine biti? Pa vidi, Daniel, ja sam čovjek koji je dao se folklor 11 godina gdje se izgrađujem, pronašao sam sebe tu i obilazim sve manifestacije i gledam njihove jedne male propuste. Dakle, a te propuste gledam popraviti u svom društvu, na svojoj manifestaciji, uz pomoć svojih članova Kuda Blaćani. Kako si rekao, da ne bude to svaka manifestacija identična jedna drugoj. Manje više i publika nam je ista, mada Blaćansko silo poznato je nadaleko i zato publika dolazi na to silo, jer mi tim ljudima uvijek damo nešto novo i zato sam rekao, ove godine želimo prerediti isto nešto novo. Prošle godine na zatvaranju, dakle, gdje smo imali jednu veliku tortu, dva sa dva, ovako da kažem, onaj gdje je putovala na kolicima mojih članova i imali smo jedan završetak sa jednim prekrasnim vatrometom. Što danas se to rijetko može vidjeti na manifestacijama, bilo je prije, ali evo, ne znam, sve inzistira malo i troškove, ali ništa nije to veliki trošak ako ima čovjek želju, volju, srca i da se to radi sa apetitom, što je naš antropikal. Svakako, iznenađenje neću otkriti, ono će ga biti. Znači, uglavnom će ga biti. Mi nešto spremamo specijalno za 10. Blaćansko silo i publiku nikad nismo iznevjerili, nećemo ni ove godine. I ja znam da nas ljudi posjećuju do iza Mostara, gore iza Ljubuškog, čak Vrgorac, znači po šire prema Imotskom. Znamo kakva nam vrsta ljudi dolazi na tu manifestaciju, ljudi šta vole i to im ponudimo. Evo, ovo je ujedno prilika da kažete svoj kratak osvrt, na neki način iznesete je tih prvih 10 godina vašeg društva koje je uistinu postalo prepoznatljivo od samih početaka, kako se ta priča razvijala? Priča se razvijala samo na jedan način, uz pomoć, ja kažem, ovog gozga. I evo, nedavno sam napravio pjesmu povodom dolaska Svetog Oca Pape, Jedan je narod.
pjesmu sam napravio preko noći, jednostavno došlo, ušlo u mene, sjeo sam u studio i krenio do 4 ujutro završio pjesmu. I to hoću reći, ovo sve što je krenulo, krenulo je samo gozgo. Naravno, tada na nagovor naših župnika, fra Valentina Vukoje i Luke Zorića, koji su me potakli na to. Tad sam htio to sprijeda 2004. godine napraviti na području Blata, jedan kostur. Od i je ideja Blaća. Nije to samo zatvornog kruga, HKUD, neću nikoga prozivati. Jedno ime pa se to samo tiče. Znači, naš kraj komplet Blaćan, mostarski prsten, zna se kao što sve tu pripada. Dakle, u naš kud otvaran su vrata, lijevo i desno, s svih strana. To je jedini bio pravi cilj da se u to krene. Evo, tadašnji župnici pomogli su mi uz Božju pomoć. Dali mi blagoslov, lagano sam krenuo. Prvi početci bili su jako zanimljivi. Prvi ja nisam dobro poznao stvari koje danas poznajem. To je trebalo, evo kažem, 10-11 godina da se čovjek i školu savrši, da dođe do ovoga. Da, rekli ste sami i dan danas učite na greškama i vlastitim danas, i tuđi. Znači, nije mi cilj da prekopiram nekoga, da prekopiram jedno silo, jedan dernek, nazovi kako hoćeš, smotru. Najlakše je ono skuvati po starinski čorbu, zovni 3-4 društva okolna i to nemoj da još to puno dođe i mi to nešto održamo. Moje društvo ne želi se takmičiti ni kakvom cilju. Nije mi. Prvenstveno to, moraš imati neki cilj. Meni je cilj bio prije 11 godina spajati ljude. Jedina zdrava stvina što je ostala je spajati ljude. Ne vjeruje više, kaže, ne vjeruje više nikome. I ja razumijem te ljude, ostale su razočarane. Evo, na kraju 11 godina, kad tražim malu jednu pomoć oko Blaćanskog sila, vjerujte mi, mali broj ljudi se odazvao. Nažalost. Znači, najveći teret me nosi društvo Blaćani. Opet uskažem s par dobrih prijatelja koji nas nisu zaboravili, njima ovim putem sam zbilja zahvaljivan. To ću javno učiniti na Blaćanskom silu 10.7. Gdje ćemo pokazati da se i bez novaca može da se stvari riješiti, sporedni stvari riješiti. Bez obzira na ove detalje, ja sam uvjeren da ćete vi pozvati i ove koji su imali sluha i one koji nisu da dođu i na čorbu ste spomenuli i druge specijalitete. To i jest cilj. Dakle, evo, pokušavamo stvarati seminare u našem već gradu sad. Malo ljudi se ogluve tu, zavisno od ljubomora, šta li? Šta će oni to, ko su oni to, šta? Oni tako to promatraju. I onda ja pokušavam nešto kroz Blaćansko silo. Znači, uvijek su svi voditelji društava pozvati na to silo. Sad, na njihovu dušu, ko može, ko ne može. Meni je cilj, dakle, a to sam našli ljudima obećao 2005. godine kad sam napravio prvu večer folklora u Bjogracima. To za povijesti našeg kraja ne zna, ljudi nisu upamtili da je nekad u Bjogracima bilo folklor, da su bile večeri folklora, recimo susjedna župa Jare, od uvijek su imali. Kontekst kao najstarije društvo na ovim prostorima jer su postojali. Znači, naša generacija 2004. ulazimo u povijest stvaranja folklora u Bjogracima. I evo, 11 godina čuvamo, živimo taj život što su živjeli naši stari, prenosimo znanje, savršavamo mlade i plus toga mi koji idemo malo ispred društva, školamo se za te stvari. Idemo na seminare, evo, Crkvenica škola folklora Hrvatska, gdje nas uče. Stvarno veliki ljubitelji škole folklora, mogu reći, iz ansambla Lado. I mi na Blaćanskom silu samo želimo našim društvima pomoći na jedan način. Oni možda nisu svjesni. Možda da njima malo otvorimo oči, da tu ima jako dobri kvalitetni stvari koje bi oni trebali prepoznati, vidjeti. Zato to Blaćansko silo držimo 10 godina. Svake godine sve više ljudi posjećuje. Svake godine trudimo se napraviti što više kvalitetniji program. Kažem, nije nam u interesu kopirati, nešto lanjsko ponoviti i ne trebaju se neki uvrijediti što ne mogu svake godine biti na Blaćanskom silu od društva, mislim da naša društva domaća. Ove godine sam probrao 4 društva iz naše općine, iz našeg grada i kažem koji su dobili zadaću, svoj program. Možete ujedno spomenuti koja su 4 društva? Znači, evo, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Kočerin. Dakle, dolaze sa jednim isto zadatkom na našu silu.
to bi postavio, kažem. Da, evo, oni su ovih da dana imali vidit. Jedno isto ne, da ja ispričam svu priču večeras i danas i onda ne trebate ni doći, jel? Ovim putem želim pozvati da se vidi šta se to radi. Dakle, Crnašnica, Knežpolje, svakako tu, susjedna mjesta Ljuti, Dolac i Jarak. To je, mislim, kaže, gledaj se s komšijom. Moraš se gledati s komšijom. A ja ujedno komšije i natjeram ovim putem. Ja se našao posebno ako su ti jaran komšija. Pa evo ima malo i rodinske tamo veze oko prezme. Naravno, šalim se. Šala, oni me poznaju i po vicima da to volim spojiti. Dakle, na tom silu, kako sam rekao, kad pozivam društva, želim im dati otvoriti oči kvalitetu rada, šta se sve može napraviti, da onda možda oni svi ostali poboljšaju svoje manifestacije. I evo, šta mi je još posebno drago, što već drugu godinu smo spojili naše konjanike. Moram upomenuti jer sam i jedan koji se zarazio što se tiče konja. Imam dva konja, dvojicu sinova gdje volimo to, jednostavno to je rekreacija, uživam u tim stvarima. Već se i kočije se to pokazale. I rekao sam na početku, zavisnost bumara je najveći problem današnjice. Pa sam osjetio među tim ljudima, konjanicima, male grčeve. Evo, ja im se ispričam ovim putem što sam ih spojio. Nesvjesno što sam ih spojio na našoj manifestaciji. Možda da mogu sjest popiti čašu vina. Možda do jučer nisu mogli, ali sad su to nesvjesno napravili i vidim da to pali i ide. I ja ću nastaviti svaki put da ih pozovem i naravno oni će se odazvati. Ima i koji ne mogu iz opravdanih razloga. Pozdravljam i ovim putem. Žao mi što neće biti, što neće moći. Dakle, još jedan put. Petak, 7. srpanj, 19 sati. Za sve sudionike bit će misa u našoj filijalnoj crkvi Svetog Jure u Biogradcima. Predvodit će naš župnik Franko Kurtović. Potom slijedi redanje društava ispred crkve u škole. Na čelu, kako sam rekao, sa konjanicom Herceg Bosne. I onim redom, kako budu voditelji Lijeva Lozog društva, to će biti jedno svečano otvorenje za sve, ne ono masa gomila naiđe, nego po jednome redu. I kreće program kako smo ga predvidjeli i po završetku, dakle, idu zabavni dijelovi, jako bogata tombola ove godine i evo obećajem da neće ostati kasno u noć. Nema ljudi koji moraju, šta znam, dati svoje obaveze. Dakle, nije nam cilj zadržati tu ljude zbog tombole, zato i uspijemo. Ljudi ostaju u nas do 3 po ponoći, isto što je fino to. Imamo jako dobru preglednost naših tribina, sam ambijent škole je takav, jednostavno ugođaj jako dobar. I evo, velim, moram napomenuti da ću ove godine malo dati više od sebe glazbenog programa. Uvijek obećam ljudi moji, ali i zapjevam, ono Štjepan Križa i dalje. Ali toliko imam gostiju da me vuku, da ne znam, jedno sam čovjek na koju stranu krenuo. I onda sam dao malo zadaću svojim folkloračima ove godine da sam se jednim dijelom malo rasteretio. Znači, šta hoću reći? 11 godina našeg rada, kako sam izgrađivao sebe, tako izgrađivan njih. Znači, prepoznao sam te vodeće ljude u svom društvu koji mogu nastaviti ovaj tempo. Inače, ne mogu pojedinačno nikoga tu isključiti. Kucaju svi ko jedan, jer je društvo ostalo ono, oni članovi koji zbilja vole folklor. Ne tu neko ko se dolazi provoditi u malo vrijeme, to su znači meni svi desna ruka. Mogu se jako puno osloniti na njih, što će se pokazati ove godine. Dakle, sjeo sam, napravio plan, program, cilj i rasporedio uloge. Svi znaju šta treba raditi. Tako da ću ja ovu godinu posvetiti se svojim gostima, počeo od našeg gradonačelnika, čovjeka koji nas ovako drži. Mada neki priča okolo, dam u Vliko, dam u Niko, znate kako ta priča. Da, često čujemo i priču, baš kada ste spomenuli naša kulturna umjetnička društva kao široki brijeg općina od 30.000 stanovnika, da ima previše tih društava, da. Čini mi se tu oko 20, vi ćete me ispraviti ako griješim. Međutim, ja opet kažem da je to jedno istinsko bogatstvo, bolje da više imamo društava, manje recimo kladionice. Daniele, mene to malo gađa kad neko kaže previše vas je. Da. Koga je to previše? Ovo što mi radimo, to more samo neko govori da nas je previše, koje je protiv ovoga, koje možda jedva čeka da se mi ugasimo.
mi nikom nismo na teret. Mi, društva u našoj općini, nismo na ničijem proračunu. Znači, borimo se volonterski. To je živa istina i jedina istina koju mogu potvrditi ja i svaki folkloraš i voditelj društva. A to što mi uspijevamo, znači što neki ne mogu vidjeti da mi uspijevamo, meni prvom kažu, Zdena, kako vi uspijevate 11 godina? Oni misle to sve noc. Znaš priču kad krene, e, onda nema koristi, ne bi to radio. A ja tada još više se hranim i dam informacije kako oni žele čuti. A uvijek im suprotno dokažem. U mene su bitna djela. Ja se samo držim djela. Ako meni frater jedan nema djela, može on čitati tamo što će. Možda ja griješim. Ja sam učen da se čovjek poznaje po djelima. Jezik mora biti svakako. Djela ostaju djela. Mi ta djela sprovili 11 godina. Taj čovjek nas podržaje sve te godine. Ništa nam nije napravio loše. Ništa mi njemu nismo loše napravili. Da nas imamo nekakvim paran obaslu, čista laž. To je danas nemoguće napraviti. Pa znam da je bilo priče, eno dam 5000 maraka, lako je njemu to, lako je to. Pa ne, hvala Bogu da mi je lako, šta? Ali neka mene i moje obitelji, zdrave pameti, i što sve ovo počnem na vrijeme raditi. Evo, zadnji tjedan našeg bračanska sila, ja ću ući lagano, smireno, dočekujući naše goste, prvo prijatelje iz Čepinskih Martinaca, kod Osijeka i ovim putem ja pozdravljam i radujem se. I jedno čekam da mi dođu, gdje će poći sa njima njihovi tamburaši, Žitna polja, momci, prva liga. Ja kad dođem kod njih, počastim pjesmom, popratim glas, najavam je ko najveću zvijezdu. Naravno, ja to ne želim biti. Htio bih biti jedan odličan normalan čovjek, da se mogu krenuti s ljudima, negdje tamo da moram bježati od normalna elita. Dakle, momci će biti u zabavnom dijelu, gdje će napraviti dobar štimum. Meni će se priključiti Vine Tadić i naši bičari, moji momci iz Biograca i jedna mlada buduća, hoću nazvat zvijezda, kako god, neće ljuti, Josip Opalac. Kad je moja Marija prošle godine rekla, ovu nam dovedi i do godine. Znači, kad je dijete prepozna da je to nešto dobro, onda to treba koristiti. Dijete, znači, prepoznaje to dijete. Evo, puno sam pričao. Evo, mi ćemo vam jedino što možemo zaželjeti da vas vrijeme posluži. Na kraju još jednom, evo, zajednički možemo pozvati sve naše gledatelje ovim putem. 10. srpnja, pravac Biograci, rekli ste početak u 19.30 mogu reći, jer to je svečan jedan mimohod, kažem, Konjanika, gdje se može danas rijetko možete sresti. Znači, jubilarno 10. silo, Blaćansko tako, silo u organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Blaćani. Sve ste čuli, dođite, vidite, uživajte. Dobro došli, opustite se, mi ćemo domaćinski ko pravi Blaćani vas dočekati i postati. Ha ha ha.